Evo ja bi na početku pred vama medijima, to sam učinio i Saboru, čestitao Andreju Plenkoviću, a prije svega Ivanu Penavi, na imenovanju Milorada Pupovca u Odbor za ljudska prava i nacionalne manjine. Što se tiče naše Hrvatske, Bartulične Hrvatske, gdje bujanci i osuđeni kriminalci se vozaju u Ferrarijima i kao predstavljaju obični puk, obični narod, kršćanski, vjernički i domoljubni, ali sveukupni hrvatski narod, je više nego ponižavajuće, baš za te ljude na koje se oni pozivaju da ih predstavljaju. Nismo se borili za Hrvatsku prevaranata i kriminalaca koji se vozaju u Ferrarijima. I oni nisu predstavnici naroda. Makar, ponavljam, i ja glasno, izgubili sve izbore. Nikad ih neću prihvatiti, niti ih ovaj narod smije prihvatiti kao njihove predstavnike. Crveni Ferrari i u njemu osuđeni kriminalac. To nije Hrvatska za koju smo ginuli. To pitanje šaljem i šaljem taj vapaj. Prije svega, svima u domovinskom pokretu. Svi znate da nisam član Mosta. Ja sam čovjek koji je, evo, slučajnost, greška sistema, pa sam došao u Sabor. Jer ovi ukravačeni koji su akademijski obrazovani se vozaju Ferrarijima sa kriminalcima. Ja ću sada ući u Most kao član i pozivam sve istinske ljude koji će se boriti za pravednu Hrvatsku koja je bila u domovinskom ratu sanjana, da se priključe nama u borbi za istinsku pravednu Hrvatsku koja je sanjana u domovinskom ratu, a ne nikako Hrvatsku crvenih Ferrarija i kriminalaca koji u biti sramote hrvatski narod, obični puk, a poglavito na ono što se pozivaju vjernike i domoljube, kako oni kažu. Hvala.